Na kraju 56. plenarnog zasjedanja Hrvatske biskupske konferencije o njezinom tijeku izvijestili su đakovačko-osječki nadbiskup Đuro Hranić i splitsko-makarski nadbiskup Marin Barišić. Nadbiskup Hranić govorio je o usvojenom dokumentu da vaša radost bude potpuna. Dokument je smjerodavnog i normativnog karaktera, a u prvi plan stavlja župnu katehezu i to u njezinu izvornom značenju i razumijevanju, rekao je monsignor Hranić. Riječ je u tom dokumentu, dakle, o sveukupnoj katehezi i stoga on zahvaća sve vidove njezina ostvarenja u uskom suglasju sa svim ostalim područjima pastoralnog djelovanja. U određenom smislu se može reći da je ovo prvi dokument nakon demokratskih promjena 90. godina prošloga stoljeća koji na specifičan način zaokružuje katehetsko područje crkvenog djelovanja u sklopu cjelovitoga evangelizacijskog rada i procesa. Dokument promišlja nad promjenama koje su se dogodile kad je u pitanju obiteljski odgoj u vjeri, a svjesni smo i promjena koje se događaju s obitelji i promjena koje se događaju unutar obitelji kao subjekta evangelizacije i prenošenja iskustva vjere na djecu. Obrađuje doprinos vjeronauka u školi i promišlja nad vjerskim odgojem u predškolskim ustanovama, te obrađuje katehezu u župnoj zajednici. Nadbiskup Barišić predstavio je treći nacionalni susret hrvatskih katoličkih obitelji, koji će se s geslom Obitelj, izvor života i radosti održati 15. i 16. rujna u Solinu i Splitu. Monsignor Barišić izrazio je nadu da će nakon susreta ostati trajni tragovi. Susret se organizira uz veliku potporu oba grada i županije. Mi smo mogli kao crkva sami organizirati ovaj susret, ali sam osjetio da nitko nema pravo monopola na obitelj. Cjelovito pravo monopola na obitelj. Obitelj nam je zajednička svima. Nadbiskup Barišić je zatim predstavio i pojasnio logo susreta. Ovdje imamo majku i oca koji u svom zajedništvu tijela i duha, u svom zanosu, ponosu, svojoj razigranosti, podižu ruke prema nebu, jedno povjerenje u onoga koji je začetnik svakog očinstva i majčinstva, a njihovo tijelo stvara oblik srca. Iz tog zajedništva, iz te njihove ljubavi, rađaju se djeca. A djeca usmjeruju prema svom ocu i prema svojoj majci, jer što je otac i majka, je i pedagog, i psiholog, i odgojitelj, i uzor, i primjer, evo svi ovi tituli, ne mogu iscrpsti nezamjenjivu ulogu oca i majke.